Na današnjoj konferenciji za novinare kriznog stožera HNŽ-a objavljeno je da od COVID-19 boluju 54 osobe. Za Konjic i Čitluk jasna je epidemiološka situacija, no za Mostar je već sad izgledno da se radi o nekim novim klasterima. 4 pacijenta su u izolacijskom bloku COVID bolnice, od toga jedan na kisiku, troje na respiratoru. Ovo troje na respiratoru svi su u neizvjesnom stanju. Dakle, danas je odaslana jedna zapovijed s razine županijskog stožera civilne zaštite da se mora postupiti s obzirom na to da nemamo krematorij, da tijelo preminulog od ove bolesti mora biti ukopano u roku od 24 sata, dakle unutar 24 sata od trenutka preminuća, i to u strogo poštivanje epidemioloških mjera, a to je uporaba posebne vreće i uporaba limenog sanduka. Iznimno je ozbiljna situacija u Čitluku, gdje su 23 osobe u samostanu i oko 60 osoba u Majčinom selu pod svojevrsnom karantenom. I iz kriznog stožera su naglasili kako osobe koje su proteklih 20 dana imali izravan kontakt s osobama iz ovih mjesta, da se odmah stave u samoizolaciju i telefonski jave obiteljskom liječniku. Konkretno za sestru, mene iskreno rečeno iznenadilo da nije navela podatke i kada se javila liječniku, dakle vrlo vjerojatno nije bilo izolaciji, tek u kontaktu sa doktorcom koja je u trijaži, koja je mene zvala, tek tad smo zapravo shvatili da imamo problem, da imamo. Dakle, po podacima kasnije dobivenim, tu jeste rizična situacija, dakle vrlo vjerojatno je bilo višestrukih kontakata. Dakle, postupa se sukladno epidemiološkim pravilima komunikacije s njima, dostave opreme i hrane uz izbjegavanje bilo kakvog kontakta kako bi se pokušalo staviti pod kontrolu novonastalu situaciju. Svećenici iz župnog ureda u Međugorju stavljeni su u samoizolaciju. Docentica Ravlija kazala je kako je formiran izolacijski punkt, između ostalog i na odjelu logopedije, gdje će se brinuti o COVID porodiljama, zdravim i suspektnim trudnicama i djeci. To nam je vrlo važno jer slučaj pozitivne trudnice koja je do sada i dobrog zdravstvenog stanja, ali slučaj kontakta sa slučajem nažalost preminulog. Dakle, tu smo imali situaciju pozitivne trudnice i zbrinjavanje djeteta, tako da je to bio alarm da bolnica na vrijeme se pobrine funkcionalno pripremiti porođajni odjel koji je inače restrukturiran za COVID porodilje i za zdrave trudnice. I ovim izolacijskim, dakle pedijatrijskim punktom smo preduprijedili problem ukoliko budemo imali pozitivnu trudnicu, odnosno sumnjivu na COVID. Ono o čemu se u BH javnosti često raspravlja je radi li se premalo testiranja. I sam test po sebi ne mora ništa značiti. Nekad se plašim da dobiveni negativni test olakotno se smatra se u redu. Poslije negativnog testa sutra već može biti pozitivan. Po meni, mi još nismo u situaciji da se angažiraju dakle apsolventi kao što to druge ove države. Međutim, u situaciji kada nemate kadra, ja konkretno za kolegicu epidemiologa koja radi kao i sama ja online, dakle to su jednostavno snalaženja u datoj situaciji. Kadra nismo imali dovoljno ni u osobito javno zdravstvenog. Ovo je zapravo test upravo za ustroj sustava zdravstvene zaštite, na koji način i zapravo gdje treba se fokusirati. Na upit trebaju li se nositi maske s obzirom da su i svjetske zdravstvene organizacije kazali da zdravim osobama ne trebaju, doktorica Ravlija je kazala da nas nošenje maske i rukavica drži u pripravnosti da ne trljamo oči i lice, te da maske neće odnemoći ako se koriste pravilno.